Cijenjeni gledatelji, dobro vam večer. Prema podacima Instituta za društvena istraživanja, mlade u Hrvatskoj nakon nezaposlenosti najviše zabrinjava korupcija. Štoviše, korupcija je u samom vrhu njihove percepcije ključnih problema Hrvatske u posljednjih 10 godina. Ti podaci mogu zvučati predvidljivo, s obzirom na to koliko se o korupciji govori u javnosti. No, u moru šokantnih otkrića, poput onih koja proizlaze iz jučerašnje presude HDZ-u, Ivi Sanaderu i njegovim suradnicima, ohrabrujuće zvuče nastojanja mladih da se kao kriterij napredovanja u Hrvatskoj uspostavi rad. Udruga E-student organizira niz javnih događaja pod nazivom Bez veze nije bez veze. Žele podignuti svijest među vršnjacima da se korupcija i veze ne isplate, sigurno nekoliko trud i učenje. Njihovu predstavnicu Petru Podobnik pozvali smo zato u naš studio kako bismo razgovarali i pobliže doznali kako ta udruga nastoji mijenjati svoju sredinu, a s nama je i Iva Čengija iz Transparency Internationala Hrvatska, koja će komentirati nastojanja nadolazećih generacija da same mijenjaju društvo kako su naslijedile. Dobro vam večer, drage gošće. Dobro večer. Gospođice Podobnik, čini se da radite posao koji odrasli nisu odradili. Zašto ste odabrali slobodno vrijeme provoditi organizirajući javne događaje kojima je cilj podizanje svijesti o važnosti borbe protiv korupcije? Pa nekako nam se čini da je korupcija toliko postala nekakva normalna pojava u našem društvu, da ne samo odrasli, već i mladi na to gledaju kao nešto što je normalno. A nije normalno. I zato mi želimo sve što radimo nekako ukazati mladima na taj problem, osvijestiti ih i dati im do znanja da to nije način kojim se može uspjeti u životu, već da postoje pravi načini, pravi putevi koji vode do uspjeha. A to su? Rad, učenje, zalaganje, trud, ustrajanje u onome što želimo, tamo gdje se vidimo, znači bez ikakvih povlačenja veza, bez ikakvih netransparentnih ni neprihvatljivih zapravo tih nekakvih društvenih puteva, nego baš ono što nas zanima, svaki trud se na kraju isplati. I sami okupljate studente koji se već ističu svojim rezultatima u studiranju? Pa tako je. Nekako udruga E-student zapravo povezuje proaktivne studente, one kojima je uz studiranje žele nešto više, kojima nije dovoljno samo sjediti u klupama, slušati predavanja, otići doma, nego koji baš žele mijenjati nešto oko sebe i dati više sebi i svojoj cijeloj okolini. I pritom djelujete na više mjesta i više razina i na raznolike tematske načine ste se organizirali. Tako je. Uskoro slijedi prvo u nizu novih aktivnosti za aktualiziranje problema korupcije. Prvi sljedeći događaj je predavanje na Prehrambeno-biotehnološkom fakultetu u Zagrebu za 2 dana. O čemu je riječ? Tema je koji je tvoj uspjeh. Dolazi gospođa Irena Šoljić, koja je asistentica na Biotehnološkom fakultetu u Belgiji. Znači, to je samo jedan u nizu predavanja, slijede još 3 nakon toga na Grafičkom, Kineziološkom i na Arhitektonskom fakultetu. I za kraj slijedi 10.4. u VIP klubu druženje. No, to je samo jedan drugi dio zapravo cijelog projekta. Projekt je počeo 9.12. kad se obilježava Međunarodni dan borbe protiv korupcije. Po zagrebačkim tramvajima i vlakovima vezane su vezice, baš upravo simbolično, sa različitim porukama tipa možeš ti to. Da, upravo smo ih i vidjeli u promotivnom videu. Tako da sada slijede predavanja na fakultetima, no treći dio tog edukacijskog dijela su predavanja u srednjim školama. Zašto smatrate da su predavanja najbolji način da se mlade potakne na drugačije razmišljanje od onog kojeg čuju u medijima kad slušaju o bivšim premijerima s prstima u pekmezu? Pa ne znam, meni bar osobno čini se da u medijima puno češće završavaju nekakve te negativne priče. I zato baš tim nekakvim pozitivnim pričama želimo da oni iskreno baš na tom mjestu od tih osoba čuju kako su oni uspjeli, kojim načinima i baš da nekako ih motiviramo da se ugledaju na njih i nastave tim nekakvim takvim putem. Koga sve okuplja vaša udruga? Koliko je članova? Čime se bave? Gdje žive?
Udruga okuplja 450 članova. Ove godine djelujemo na 7 fakulteta. Najviše U Zagrebu? U Zagrebu. Najviše studenata je s ekonomskog fakulteta, zatim fakultet elektrotehnike i računarstva, prirodoslovno-matematički, farmaceutsko-biokemijski, prehrambeno-biotehnološki, grafički i pravni fakultet. No, to su znači fakulteti gdje imamo neki od timova, ali da se pristupi udruzi nije u biti bitno s kojeg je fakulteta, već samo da osoba želi raditi. Kao što smo vidjeli, mnoga predavanja ste već održali, sljedeća dolaze, ponovit ćemo još pred krajem emisije kada se točno i gdje održavaju. Gospođa Čengija, kako gledate na promjenu koja dolazi odozdo u odnosu na promjene koje su nužne odozgo? Što nam o spremnosti društva na promjenu govori činjenica da borbom protiv korupcije se sve više bave sami mladi već, kao što čujemo, tijekom svog studija, jer nemaju vremena čekati da im odrasli pripreme društvo u kojem mogu napredovati temeljem rada i znanja? Pa Hrvatskoj su svakako nužne promjene, a borba protiv korupcije, znači iz kojeg god smjera ona dolazila, uvijek je dobrodošla. To možemo vidjeti, naime, jučerašnja presuda u slučaju Fimi Medije jednostavno je poruka da su se stvari stvarno počele mijenjati i odozgo. To je isto tako poruka čitavom hrvatskom društvu da jednostavno korupcija se ne isplati, te da kazna za nju može biti izrečena i apsolutno najvišim državnim dužnosnicima. Također, državni dužnosnici su tu ti koji su jednostavno odgovorni narodu i jednostavno ne smiju zloupotrijebiti njegovo povjerenje. Takve presude sigurno će promijeniti tijek stvari koje će doći, ali jednostavno smatramo da će trebati još mnogo borbe protiv korupcije kako bi se u politici izgradio jedan novi sustav vrijednosti u kojem bi se jasno znali šta je to javni interes, a šta je to privatni interes i prvenstveno kako bi se jasno znalo da javni i privatni interes nikako ne mogu ići zajedno i nikako ne mogu ići ruku pod ruku. Tako da svaka inicijativa je dobra, pogotovo ova inicijativa koja dolazi odozdo, jer kao što svi znamo, na mladima svijet ostaje i upravo su oni ti koji mogu izgraditi drugačiji i stvarno puno moralniji sustav vrijednosti. Jednom je netko napisao, kad već spominjete tu izreku, da na mladima svijet zastaje. Kad čujemo da je pravda, iako dostižna, često vrlo spora. Kako inicijative poput ove vidite u smislu smjene generacija? Je li ovo mali, ali ipak značajni znak da je ta smjena počela? Pa ovako, ja bih rekla da je smjenu generacije jednostavno malo teže odrediti, jer takve društvene promjene se ne događaju niti naglo, niti sa nekakvim velikim rezovima. Tako da takve stvari se moraju događati postepeno. Iako bih rekla da je vrlo značajno za naše društvo što iz generacije u generaciju mi zaista pokazujemo te nekakve male sitne korake naprijed, ali su to i dalje koraci naprijed. Koliko god nam možda u ovoj perspektivi to izgledalo sporo ili nedostižno, ili nepotpuno, ali stvarno to se ne događa preko noći, to ne ide brzo i jednostavno doći ćemo mi k tome i postaćemo stvarno poštenije društvo i upravo zbog toga bih samo željela reći da znači Transparency International Hrvatska pozdravlja inicijativu udruge studenta i stvarno im nudimo sva znanja i mogućnosti koje imamo. Jednostavno želimo da mladi usvoje te prave vrijednosti. To su znanje i rad i da jednostavno bez toga zaista nema ništa. Tako da... Nadamo se da će vam se što više ljudi i nakon ove emisije priključiti. Visokoškolsko obrazovanje dosta je pretrpjelo, kao što znamo, zbog korupcijskih skandala i procesa, ne samo jer se pokazalo da postoji veliki jaz između ideala kojima nas uče u školama i kriminalne stvarnosti s kojom se mladi često susretnu kad napuste školovanje, nego i zbog nedjela poput kupovanja ispita na fakultetima. No, ako je suditi prema onome što su našem novinaru Branimiru Zekiću rekli školarci koje je danas susreo, mnogo treba činiti već u samom nastavnom procesu. Možda ne prate velike korupcijske afere, ali znaju da korupcije ima u svim porama društva. Ove učenice Novozagrebačke gimnazije sutra će zakoračiti u svijet rada i ne gaje iluzije o društvu bez korupcije, pogotovo kad se govori o Hrvatskoj. Korupcija je kada ljudi kradu i podmiću ostale i ne znam kako se toga riješiti zato što je cijela država korumpirana i nema za to rješenja u Hrvatskoj.
Pa ne znam baš toliko toga u korupciji, znam da je ono bilo dosta, ne znam, i po televiziji, su se bavili time i da, eto, to je to. Recimo kad kažem korupcija, ko ti prvi padne na pamet? Sanader. Ima dosta korupcije u Hrvatskoj, ali u svijetu i ljudi, u Hrvatskoj samo misle da ima korupcije u Hrvatskoj, dok se to događa u ostatku svijeta, iako je tu to malo više se događa. Treba li u hrvatske škole uvesti poseban nastavni program o korupciji? Sindikalist Željko Stipić tvrdi da ima mnogo načina da ih se obrazuje kroz razgovor i redovnu nastavu. Mi koji predajemo, na primjer, hrvatski jezik i književnost, kada se, na primjer, obraćamo našim maturantima radeći neka klasična dijela književna, kao što su, na primjer, evo sad padaju mi na pamet neke rane Krležine drame ili, na primjer, Prokleta Avlija Ive Andrića, onda mi ne možemo, dakle, da kroz ponašanja pojedinih likova da na neki način ne upozorimo na poveznicu između, dakle, njihova ponašanja i nekih pojava u hrvatskom društvu. Posebno je važno, kaže Stipić, na ovom pitanju raditi s maturantima. Ta su djela obično u 4. razredu, dakle u pravo vrijeme se pojavljuju kad su učenici zapravo u stanju shvatiti te neke, dakle, složenije društvene pojave, u ovom slučaju anomalije. Anomalije koje će ih možda dočekati već pri pokušaju upisa na fakultet. Gospođo Čengija, vaš komentar ankete koju smo čuli. Pa, nažalost, očekivana. I zato smatram da je užasno bitno da postoji jedna takva udruga koja što je sad u ovom slučaju, znači e-student, koja ipak su to mladi, ipak su to studenti i mislim da oni mogu na puno bolji i prihvatljiviji način mladima pokazati kako se može boriti protiv takvih stvari. Ponekad mladi znaju doživljavati ili nekakve druge udruge ili nešto onako malo ko da im se sa visoka obraća i ko da se mlade ništa ne pita. A sa ovakvom jednom inicijativom smatram da bi definitivno možda se moglo i više doprijeti. Govori se s vremena na vrijeme i o sudskim procesima koji se upravo tiču visokoškolskog obrazovanja. Neke presude već jesu izrečene, neki su procesi još u tijeku. Koji je indeks percepcije korupcije u tom sektoru, da tako kažemo? Imate li takvih podataka u Transparencyu? Pa u principu ja bih prije svega htjela naglasiti da je, znači, kupnja ispita nešto što je praktički nepoznato u obrazovnim sustavima visoko razvijenih zemalja svijeta. Nažalost, kao što ste sami spomenuli, u Hrvatskoj to nije slučaj. Znači, za svaku osudu bih rekla da su slučajevi na Prometnom i Ekonomskom fakultetu u Zagrebu, kao i na Pravnom fakultetu u Osijeku. Neke osude, koliko znamo, su već, znači, donesene, neki su još u tijeku. To je posao za USKOK i Državno odvjetništvo i ovim putem bih željela naglasiti da Transparency International Hrvatska od gospodina Dinka Cvitana, koji je sada novi glavni državni odvjetnik, ima zaista velika očekivanja, a to je beskompromisna borba protiv korupcije. Što se tiče indeksa percepcije korupcije, voljela bih naglasiti da je indeks percepcije korupcije alat Transparency Internationala, kojim se, znači, gleda i određuje percepcija korupcije, ali sa strane poduzetnika, gospodarstvenika, pravnika i takvog društva, dok mislim da ste vi mislili na globalni korupcijski barometar. To je također alat Transparency Internationala kojim se u principu utvrđuje mišljenje građana o tome koliko je prisutna korupcija u određenoj sferi društva. Sada da se vratim, znači, na edukaciju, znači, ili da možda malo i objasnimo. Kako tu stojimo u odnosu na druge? Kako stojimo? Znači, na ljestvici od 1 do 5, pri čemu, znači, 1 je područje koje je potpuno bez korupcije, a ocjena 5 označava ono što je potpuno korumpirano. Školstvo nije dobro prošlo, dapače građani smatraju da je to vrlo korumpirano jer je dobilo ocjenu 3,5. S time nikako ne smijemo biti zadovoljni, pogotovo zato jer sljedeće sfere društva koje su se pokazale da građani smatraju najkorumpiranijima imaju ocjenu 4, a to su političke stranke i sudstvo. Tako da nikako s time ne bi smjeli biti zadovoljni. Gospođice Podobnik, da ne vjerujete u uspjeh u
ovo čime se bavite. Sigurno se ne biste time bavili, ali kakvu Hrvatsku zamišljate za 10 godina? Gdje vidite sebe i svoje kolege? Pa to je čak dosta teško za zamisliti. Znači kao pitanje na intervju za posao. Da, dosta. Pa ne znam, mislim okruženje u kojem djeluje student, to je okruženje stvarno toliko proaktivnih ljudi koji preuzimaju inicijativu, kojima nije problem ostati budan do 3 ujutro da se nešto napiše, nije problem ustati se u 7 ujutro da se nešto napravi. Za te neke naše projekte kad smo radili promotivne materijale ili štandove, ostali su studenti po cijelu noć budni na fakultetu. Evo, možemo i pokazati u vašim brošurama bilješke o vašim brojnim druženjima. Tako da, baš što se tiče studenta, okruženje je užasno pozitivno. Jako je entuzijastično, ljudi su toliko pozitivni jedni prema drugima, toliko motivirani, tako da ja se za članove studenta ne bojim za budućnost. Ostajete u kontaktu i kanite si pomagati kasnije u ranim profesionalnim karijerama? Tako je, postoji bratska udruga studentu, to je alumni, mislim, nakon studenta. Ali vidite se u Hrvatskoj? Da. Koliku ulogu u osvježavanju sredine imaju mladi s kojima ste u kontaktu, a koji su već bili vani, koji su se vratili u Hrvatsku? Neki od njih već ste pozivali na vaša događanja. Što kažu, kakve ideje nude? Pa ima brojnih ideja. Baš smo ove godine osnovali novi tim, nazvali smo ih e-ambasadori. To su znači studenti koji idu van na studentske razmjene i tamo gledaju kako se tamo njihove udruge ponašaju. Da li imaju nešto što mi nemamo, da li imaju neko znanje koje bi mogli prenesti nama. I na primjer, što vas je najviše zaintrigiralo od svega što govore? Pa iskreno da vam kažem, svi ti naši studenti što idu na Erasmus i na te razmjene kažu da nešto slično je studentu vani ne postoji. Odlično. Želim vam puno uspjeha. Gdje se zainteresirani mogu javiti i priključiti? Pa na web stranicama se može naći dosta informacija kao i na Facebook stranici. E-student, to je ključna riječ. Bez crtice. www.estudent.hr. Jedino što se tiče punopravnog članstva, ono je jednom godišnje, znači u 10. mjesecu primaju se članovi. Upravo zbog toga što su nam projekti dosta obuhvatni, dosta imaju nekakvo trajanje, početak i kraj, tako da nam je potrebno da biti to članstvo od početka do kraja akademske godine. Dobro. I ponovimo naravno za 2 dana prvo sljedeće u nizu predavanja na Prehrambeno-biotehnološkom fakultetu u Zagrebu. Tako je, za 2 dana na temu koji je tvoj uspjeh, gospođa Irena Šoljić. Zatim 19.3. Arhitektonski fakultet, tema arhitektura povjerenja. Dolazi i Disturato, diplomirani arhitekt i doktor znanosti. Zatim slijedi na Grafičkom fakultetu Mija Marić i Igor Manasterioti koji su osnovali svoju firmu u Zagrebu i pričat će tu neku svoju pozitivnu priču. I na kraju 26.3. Kineziološki fakultet, gostuje mentalni trener Igor Čerenšek i kondicijski trener Marino Bašić. Bićete i u formi. I u formi. I za sam kraj, gospođo Čengija, je li ovo dovoljno? Što je još potrebno učiniti kako mladi ne bi se našli u situaciji da ponavljaju iste greške odraslih? Ja, ponukana svime što je Petra rekla, ja bih stvarno rekla da je stvarno bitno ukazati mladima da na tu važnost izgradnje društva sa nultom stopom tolerancije na korupciju. Znači, prave vrijednosti su, kao što sam ranije navela, znanje i rad. I jednostavno, vodeći se tim vrijednostima kroz život, kroz školovanje, kroz apsolutno sve, jedino tako se stvarno može izgraditi dobra budućnost. Mladi se stvarno trebaju boriti protiv korupcije, a mi im u tome trebamo biti uzor. I to je u biti najvažnija priča od svega, jer jednostavno zakonsku podlogu za to već imamo. Hvala vam objema na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Hvala Čuli ste vama. svi koji se osjećate ili prepoznajete u kategoriji mladi, držite se zajedno i gradimo bolje društvo. Hvala lijepa na pozornosti.